Ja sam Nina Sudarević, mnogi me znaju kao Nina Fit. Majka sam dvoje divne djece, te sam ujedno vlasnica obrta Vita Olimpike, u kojem sam objedinila nutricionističko savjetovanje, različite vrste treninga, te pripremu smutija, sirovih kuglica i torti. Ono po čemu me sad već mnogi znaju je da trčim. Sudjelujem na cestovnim i trail utrkama, a od prošle godine postala sam i ultrašica. Cijeli život sam fizički aktivna, no trčanje mi je sada postalo sastavni dio života. Ono što možda ne znate je da sam bila godinama igračica nogometa i da obožavam crtati. Svoje radove najčešće sam poklonila, a vjerujem da ću u samom crtanju najviše uživati kad se ne bude mogla toliko kretati. Za budućnost se nadam da ću svoje strasti uspjeti sažeti u jednu knjigu. Ja sam Nina i ovo su bila moja tri frtalja.